jako puno pričam sa curom i primjećujem probleme koji prije nisam zato što sam ja muško, ona je žensko. Specifično seksizam pogotovo prema djevojčicama, na primjer da se ne mogu baviti fizikom ili matematikom. Na primjer, rekla mi je da, nećemo specifično spominjati, ali kao postoje profesori koji bi, na primjer, rekli nekom dečku, ili općenito rekla, ako da se na neki postoje profesori koji, ako dečko nešto napravi, smatrat će da je on pametan, ali ako cura nešto napravi jednako dobro, reće da je ima sreće uopće neće acknowledgeati da je zapravo nešto napravio. I da je to zapravo prilično prisutan problem, samo što ja ga nisam mogao primijetiti, zato što takvi profesori se onda prema mene i ponašali na taj način. I pogotovo i u tjelesnom, ali ne samo matematika, fizika, nego i tjelesni i tako dalje. Mislim da je to također jedan problem koji treba ispraviti i svaki dan učim sve više. Sam zahvalan na prilici da mogu naučiti više. Da, a mislim da naše djevojke nisu nimalo, što više čini mi se da djevojke zapravo prema nekim istraživanjem rezultatima u mlađoj dobi imaju puno bolje rezultate iz fizike i matematike nego dečki. A što misliš od kud uopće izvire taj problem? Kako ga možemo riješiti? Ok, jedan način je i pričanje o ovome tu i osvještavanje tog problema. Imaš još neke ideje možda? Mislim, ja vjerujem da većina takvih profesora su jednostavno malo stariji, navikli su da ponašanje da takvo ponašanje se može tolerirati, zato što vjerujem da su u prošlosti takve stvari bile puno drugačije. Mislim, tek je 100-tinjak godina ako da žene uopće imaju pravo glasa. Tako da definitivno će trebati još neko vrijeme. Mislim, ja poznajem i mlade ljude koji imaju nekakve poprilično seksistične stavove, tako da jednostavno će trebati još puno vremena da se to promijeni, ali vjerujem da kao društvo idemo na bolje.